Sada je gimnastički klub Sokol dobio drugu puno bolju prigodu organizirati prvenstvo Hrvatske za A, B i C program u svim uzrasnim kategorijama. Kako bi uopće došli na državno prvenstvo, svi su morali proći kvalifikacije. Tako će kroz tri dana u dvorani Vijuš nastupiti 455 gimnastičara i gimnastičarki iz svih hrvatskih klubova. Naš motiv je bio, osim prezentirati gimnastiku, prezentirati i grad Slavonski Brod, ipak naš grad. Jer onako imaju nekakav dojam da mi nismo baš dorasli tome, da smo nekakva manje više zabit, pa je da li ćemo imati smještaja, da li ćemo imati ovo. I htjeli smo pokazati da stvarno imamo ovdje jedan prostor u kojem sport ono ima dovoljno mjesta i može se to lijepo organizirati. E sad, nadam se da ćemo mi u toj organizaciji uspjeti, da ćemo se u takvom svjetlu i pokazati. Veliki obol razvoju slavonsko-brodske gimnastike dao je Darko Katić, koji osim što je i sam bio gimnastičar, uspješno je vodio klub kao predsjednik u dva mandata. Danas je član uprave koji je uključen i u samu organizaciju državnog prvenstva. Nakon 114 godina gimnastike u Slavonskom Brodu, a toliko je, i tog našeg pokušaja prije nekoliko godina da dovučemo revijalnu ekipu u Slavonski Brod, kad smo zbog nevremena, eto glupoga, malo i odustati, danas zapravo ponavljamo ispit. Pokušat ćemo baš ove dobre preduvjete u velikoj dvorani sa pomoćnim dvoranama pretvoriti u državno prvenstvo. Čast nam je da smo dobili ove godine mandat da ga odradimo i naravno nastojat ćemo kao dobri domaćini odraditi sve što je potrebno. U slavonsko-brodskom Sokolu s razlogom najviše na državnom prvenstvu očekuju od Magdalene Krnjaković, koja je u posljednje dvije godine juniorska prvakinja Hrvatske u B programu. Za ukupan plasman ocjenjuju se bodovi na četiri sprave, a to su preskok, ruče, tlo i greda, koja joj je najjača disciplina. Imala sam dosta ozljeda ove godine i evo, uspjela sam nešto i napraviti, pa očekujem da će proći dobro, koliko sam za sada na treninzima pokazala, dobro je. I evo, to će me gledati i roditelji i eto, neki prijatelji, to pa eto, bit će dobro. Pa evo, konkurencija je drugačija, pošto sam sad seniorka ove godine, pa ne znam, vidjet ćemo kako će proći u toj konkurenciji. Kod dječaka iz gimnastičkog kluba Sokol nastupit će kadeti u C programu Adam Lijović i Marin Alković, dok je Dominik Alković u B programu za kadete. Do medalje bi lako mogao Filip Rosandić, koji nastupa za juniore u C programu. Prošle godine nisam toliko bio na državnom uspješan, nije to bilo 6. ili 7. mjesto. Sada ove godine sam nekako eksplodirao, napredao sam jako. Sad imao sam malu ozljedu prije mjesec dana, ali sad sam se oporavio, tako da očekujem medalju i odličan nastup. Pa ima dosta dobrih dečki iz regije, tu nema tolike konkurencije, tu sam većinom bio prvi svako natjecanje, ali u državi ima dosta dobrih dečki, tako da bit će napet. Možda bude treme, ali ono opet ponesete kad je ta atmosfera, sve te ponese, ono, nema straha, idemo, sve ili ništa. Uz Magdalenu Krnjaković i mušku ekipu, nastup na ovom prvenstvu Hrvatske i Sokola izborele su još kadetkinje u C programu. Narin Trkulja, Jana Pavošević pa ekipa mlađih juniorki u sastavu Megan Grgurić, Veronika Vrbljančević, Lorena Žajgar i Leona Pinjuh. Za juniorke u C programu vježbe na spravama radit će Mateja Vidić, Nika Budisavljević i Antonela Orkić, dok je Lucija Kovačević također juniorka, ali za B program. Uz Magdalenu Krnjaković u seniorskom B programu bit će i Mija Matković. S muškom ekipom radi trener Dragutin Sojđić, dok su s djevojkama i djevojčicama trenerice Ivana Šprajec-Kladarić, Ljiljana Gabaldo, Marina Čurić, Martina Lovrić-Baus i Lidija Vargić. Nadam se da će se i naše cure pokazati dobre i da će vidjeti ljudi šta je dobra gimnastika i šta one rade u ovoj dvorani, koliko vremena provode s nama i mi s njima. U subotu i nedjelju ste pozvani. Pozvani su svi građani. Bilo bi dobro da dođu da vide da ta dvorana gledalište, da bude onako popunjeno i da se pokažemo kao dobri domaćini, kao dobri ljubitelji sporta, ali lijepih sportova. Mislim da je velika korist prvenstveno klubu da se u samoj zajednici dokaže kako se radi i koliko se radi, pa bi mi bilo veoma drago da Brođani dođu i pogledaju u subotu i nedjelju tokom cijelog dana klince, kako se radi, kako se, šta se zapravo dešava u gimnastici. Svjesni smo da hrvatska gimnastika danas strahovito napreduje, naši dečki su bili u Dohi. Nadam se da će i grad imati koristi, to će vrviti, bit će tu posjeta i restorana i noćenja i tako dalje, pa evo i cijela zajednica će imati korist od toga.
Prema tome, sutra je u dvorani Vijuš otvoreni trening po regijama, dok su natjecanja u subotu i nedjelju od 9 do 20 sati, s tim da je službeno otvorenje prvenstva Hrvatske u sportskoj gimnastici u subotu u 12 sati.